Zdravo, milosti puna, gospodin s tobom. Riječi su kojima je arkanžeo Gabriel pozdravio Mariju te je navijestio da će roditi sina Božjega. Marija je stvorenje začeto bez grijeha i puna milosti. Istaknuo je papa Franjo prije molitve anđelskog pozdravljenja na trgu svetoga Petra u Rimu. Upravo milost, otvorenosti Božjem planu za nju, Mariju je otvorilo kako bi bila spremna primiti Isusa, Sina Božjega. Bog ju je zamislio i želio od vijekova u svom nedokučivom planu, kao stvorenje puno milosti, da je ispunjena ljubavlju. No da bi bili ispunjeni ljubavlju, potrebno je napraviti mjesta, isprazniti se, staviti se po strani. Upravo onako kako je to napravila Marija, koja je znala slušati Božju riječ i u potpunosti imati povjerenja u njegovu volju, prihvaćajući je bez rezerve u vlastitom životu do te mjere da je u njoj riječ tijelom postala, istaknuo je Sveti Otac. Marija je sva lijepa, unatoč svoje poniznosti ona je remek dijelo, sposobna dati prostora Bogu bez samodopadnosti i spremna služiti bližnjemu, rekao je Papa. Marijino bezgrešno začeće vodi nas točno tom trenutku u kojem je marin život počeo kucati utrobi njezine majke. Rekao je Papa Franjo te dodao, Tamo je već bila prisutna posvećujuća Božja ljubav koja ju je čuvala od zaraze zla koja je zajednička baština ljudske obitelji. Dakle, Bog je želio da Marija od početka bude slobodna od grijeha i puna milosti. To je druga oznaka ljepote djevice Marije. Nadalje, Papa Franjo na posebno lijep način istaknuo je kako se Marija nije izgubila u svojim razmišljanjima, nije postavljala zapreke, nego se povjerila i napravila prostora za djelovanje Duha Svetoga. Istaknuo je kako je u svojoj pozniznosti i malenosti od vlastitog života napravila remek dijelo. Odmah je Bogu, rekao je papa, na raspolaganje dala cijelo svoje biće i vlastiti život kako bi je Božja riječi, i Božja volja mogle oblikovati i pomoći joj da dovrši svoj zadatak. Odgovarajući tako savršenom projektu koji je Bog imao s njom, Marija je postala sva lijepa, sva sveta, bez ikakvog traga samodopatnosti. Bila je ponizna, ona je remek dijelo zato što je ostala ponizna, malena i siromašna. U njoj se odražava Božja ljepota koja je sva ljubav, milost i dar same sebe. Marija je bila spremna činiti volju Božju dopustiti da Otac Nebeski oblikuje njezin život i osloboditi se sebe, rekao je Papa i dodao. A kada je izrekla svoj da, prihvatila je biti gospodinova službenica i u tome se odmah očituje njezina pažnja prema potrebama drugih kao što će posvjedočiti krećući odmah nakon navještenja u posjet rođakinji elizabeti papa franjo je napose izrazio kako je marija to sve činila bez buke traženja časti i isticanja sebe u javnosti nije se reklamirala djela se milosrđa čine u tišini skrovitosti bez isticanja kako smo nešto učinili jer ljubavi i djela milosrđa nemaju potrebe izlagati se kao Trofej. Djela se milosrđačine u tišini, skrovitosti, istaknuo je Sveti Otac. Na kraju svog nagovora istaknuo je kako smo u svojim zajednicama pozvani slijediti Marijin primjer, živeći njezin stil tišine i skrovitosti. Neka Marija bude model nama osobno i našim zajednicama, poručuje Sveti Otac.